Poštovani gledatelji, evo nas natrag u studiju i pričamo o još jednom humanitarnom događanju. To je 24. po redu, zove se Adi si ti i s nama je predsjednik udruge Most. Dado Lelas, dobar vam dan. Dobar dan vama, dobar dan svim gledateljima. Adi si ti, 24. po redu, mora da ste ponosni. Je nekako kad se okrenemo unazad, 24 godine zaista od jedne male akcije koja je počela na ljeto, dakle to je prva godina 2000. godine, mala akcija sa možda desetak volontera, nešto je bilo sportskih klubova, naraslo je u nešto nezamislivo, dakle više od 80 različitih škola, institucija, preko 500 volontera nas sudjeluje, tako da zaista ono iz godine u godinu smo rasli. Ove godine to će se održati 14. prosinca na Rivi. Kada točno? Tako je, dakle 14.12. je za sada, jedino ako ne bude mala promjena radi vremenskih okolnosti, onda prebacujemo za nedjelju, ali 14.12. dno Marmontove ulice, dakle onaj početak Rive od 9 sati pa negdje do 2 sata, u biti najavimo uvijek negdje do 2 sata, ali potreba malo i kraće, skoro sve prodamo šta bude na štandovima. Rekli ste 80 škola se uključilo, ako se ne varam. Tako je. Tu smo negdje na razini kao i prošle godine. Prošle godine je bilo točno 84 škole, tvrtke, institucije, udruge, gotovo sve socijalne institucije sa područja grada Splita su također na akciji. Imamo čak i političke stranke, imamo i neke preškolske institucije, tako da ono zaista odaziv je velik. I sad smo još, evo danas smo dobili još neke upite, nekako ćemo se snaći, malo izgleda da će nam uskoro Riva biti onaj dio da će nam biti premali. Gdje ćemo ići na poljut? Nešto ćemo smisliti novo. Dakle, na Rivi se može donirati i kupiti što sve. Tako je, dakle, u biti je donacija, nije kupovina, kako inače humanitarne akcije funkcioniraju, dakle nije kupovina nego nekakva preporuka za donaciju, bit će zaista svega. Veliki broj sudionika radi različite rukotvorine, božićne ukrase, bit će kolača, bit će pića, bit će različitih nekakvih dodatnih aktivnosti, tako da će ljudi moći izmjeriti tlak, šećer, moći oslikati lica, čak pokušavamo i neku umjetnu stijenu sa planinarskim klubom postaviti, tako da ono po cijelom tom dijelu Rive bit će različite aktivnosti. Ljudi će naravno ostavljati donacije u okviru svojih mogućnosti, neko manje, neko više, koliko može. Iako nam je normalno da je novac bitan u svakoj humanitarnoj akciji, ali nekako je nama najvažnije ta podrška ljudi, podrška sudionika, preko 500 volontera koji će sudjelovati, to u biti pokazuju našim korisnicima, pogotovo beskućnicima za koje ova akcija je, da nisu sami, da cijeli grad misli na njih. Mislim, cijeli grad će misliti na njih i u obliku financijskih sredstava, jer im je to trenutno najpotrebnije. Što planirate s tim? Kao i svake godine imamo ono zacrtane ciljeve. Lani smo recimo od ukupnog prihoda, dakle veći dio je išao isključivo na potrebe korisnika, a sa drugim dijelom smo uredili sanitarni čvor u Centru za beskućnike koji je bio zaista zapušten i to nam je ono vrlo nam je primarno ima dobro uređene sanitarne čvorove. Ove godine također veći dio novca ide za naše korisnike. To su za male jednokratne novčane pomoći. Kad dobijete čovjeka sa ulice koji recimo nema osobne dokumente pa mora izraditi osobne dokumente, pa za lijekove, za ono. Praktički taj novac nam služi tijekom cijele sljedeće godine, a jedan dio ove godine ćemo morati odvojiti za nabavku jednog rabljenog kombi vozila, jer jedno smo vozilo imali koje je već sad preko 20 godina staro i eto nekako nam je to potrebno i za prijevoz ljudi, prijevoz korisnika, prijevoz donacija i slično. Koliko beskućnika brojite u Splitu? Nažalost, brojke su pa onako možda čak malo veće nego proteklih godina. Kapaciteti su uvijek popunjeni, dakle 35 ljudi je smješteno u naš centar za beskućnike, a trenutno ima još negdje 15 ljudi na ulici. Neki od njih, nažalost, odbijaju pomoć.
Dakle, jednostavno ili je uslijed nekih velikih problema ovisnosti ili mentalnih poteškoća odbijaju pomoć, ne žele biti niti kod nas, niti u nekoj zdravstvenoj instituciji ili slično. Tako da pritisak je malo veći nego lani, ali nekako se borimo. Ako nema mjesta kod nas, kontaktiramo druga prihvatilišta. Tu je naravno i Zavod za socijalni rad koji također može smjestiti ljude privremeno na neki smještaj. Tako da borimo se, nisu to velike brojke na svu sreću, ali opet kad ono vidite da jedan čovjek živi na ulici, tada vam je već teško. Tako da svaki život je dragocjen i nekako ono pokušavamo pomoći koliko god možemo. Pritisak je veći. Hoćete li u budućnosti onda širiti malo prostore? Pa mislim da će centar kao centar ostati na ovakvim, na ovom broju, na ovom kapacitetu. A imamo neke planove otvaranja nekih malih stambenih zajednica, što smo imali već davno, prije nekakvih 15 godina, imali smo jednu stambenu zajednicu koja se pokazala odlično, pogotovo recimo za mlađe ljude koji mogu sami funkcionirati. Tako da, eto, pokušat ćemo nekako u pregovorima sa gradom riješiti možda jednu, dvije ili tri, pokušati stambene zajednice i krenuti u tom smjeru, jer je to se nekako pokazalo kao puno bolji oblik zbrinjavanja ljudi. I ono što nam je najvažnije, da recimo u takvom smještaju ljudi puno brže se socijalno uključe, vrate u normalan život. To nam je nekako, mi bi trebali biti prolazna stanica. Aha. Dakle, ne da ljudi u centru ostanu dugo, ali eto, nažalost, događa se da ljudi i godinama budu u našem centru. A što mislite, zašto su pritisci veći i zašto dolazi do povećanja broja beskućnika? Najveći problem je problem ovisnosti, dakle teške ovisnosti ili o nekakvim drogama ili o alkoholu ili čak o kocki. Toga smo imali u zadnje vrijeme poprilično često. I veliki je broj ljudi, pa možemo reći srednjih i možda malo starijih godina, koji imaju različite mentalne poteškoće. Izaberu taj put, ne mogu se snaći u niti jednoj zajednici. Recimo, ako je velika poteškoća ovisnosti, on jako teško prihvaća bilo kakva pravila živjeti sa drugih 34 ljudi. Tako da odbijaju i nas i ne znam, i hitnu pomoć i policiju. Jednostavno, niko nema mogućnost ako nije prijetnja za okolinu, čovjek da ga makne. A naši sugrađani nas svakodnevno zovu i za ljude koji su na ulici. Nekad se zaista ono je jako teško nešto napraviti, ali pokušavamo na sve načine. No, ipak pomažete svim korisnicima vaše tako je. Udruge. Tako je. Zašto je važno održati ove humanitarne akcije kao što je ADCT? I kakav utjecaj uopće u vama bude? Pa ADCT je zaista nešto kažem, ne toliko koliko nam je to bitno u radu, nego bitno u podršci. To je nekako, nama se korisnici dosta često tijekom godine osjećaju i marginalizirano, nekako na rubu priče i to. A ovdje kada vide u biti da dođe taj dan, da dođe 500 volontera, da dođe 80 različitih škola i to, jednostavno su i njima isto puna srca. Tako da nam u biti najviše znači na toj razini što se tiče podrške našim ljudima koji su smješteni u centar za beskućnike, ali naravno ova sva ostala razina što dobijemo i veliki broj donacija tijekom 12. mjeseca, punimo našu socijalnu samoposlugu također s tim novcem i s tom dijelom, tako da zaista ono što praktički što dobijemo u 12. mjesec, što nam ljudi pomognu, to nam traje tijekom cijele sljedeće godine, tako da je izuzetno bitno sve to. A treba li događanja ovakvog humanitarnog karaktera biti tijekom cijele godine, a ne samo u prosinac? Pred blagdansko vrijeme, svi imaju nekakvu potrebu pomoći, međutim... Ogromne su razlike. Evo, mi smo tu već skoro 30 godina u tom radu, ja i duže. Ogromne su razlike na tom polju što se tiče recimo prije nekakvih 20 i sada. Zaista postoji čitav niz akcija i tijekom godine. Mi smo ciljano pozivali neke škole da prebace svoje recimo akcije prikupljanja hrane u 4., 5., 6. mjesec. Super su reagirali, tako da imamo. Nekako se malo stvara ta priča da bude podrška tijekom cijele godine.
Iako još uvijek, ajde recimo da većina bira 12. mjesec, što je normalno, a i ne možemo očekivati, zaista ne znam, ni od tvrtki, ni od škola, da to bude kontinuirano, jer jako je teško i u školama zbog obaveza djece i to, tako da malim koracima, ali napreduje se. Dugoročno rješenje postoji u ovakvim akcijama, da ili ne? Pa nekako humanitarne akcije bi u biti trebala biti prilika za uključivanje građana. To je meni općenito, evo koji sam dugo u tome, meni je žao što recimo kroz humanitarne akcije, dobro, sasvim je logično da se prikuplja hrana, higijenske potrepštine, ali žao mi je vidjeti recimo kad kroz humanitarne akcije prikupljamo, ne znam, za lijek, za liječenje, za djecu koja su teško bolesna, za nešto što bi se u biti trebalo institucionalno osigurati, za neki aparat u bolnici. I to mi je nekako i bilo normalno prije 30 godina, kada i nakon Domovinskog rata, da smo morali nekako raditi te humanitarne akcije. Sada mi je baš žao što to nije recimo na jednu institucionalnu razinu, da ljudi u biti ne bi trebali organizirati humanitarne akcije, nego da se podrazumijeva da će dijete ako je bolesno dobiti lijek i liječenje. Tako da, eto, mislim da trebaju postati, svugdje u svijetu postoje humanitarne akcije, ali mislim da bi trebalo biti isključivo nekako ono na razini borbe protiv siromaštva, da taj lijek bude recimo i liječenje. Tako je, da lijek, liječenje, sve što je oko zdravlja, da u biti da je to riješeno na razini države. Slažem se, no s humanitarnim akcijama mi stati nećemo. Evo, nadam se da će u velikom broju doći građani Splita i okolice na rivu 14. prosinca. Hvala vam što ste sudjelovali u emisiji. Hvala vama na pozivu. Hvala i vama, dragi gledatelji, što nas zorno pratite. Idemo na još jedan glazbeni broj, pa nam stiže treći gost.